da je nesporno da su muslimanske snage započele agresiju na hrvatski narod i njegova povijesna staništa u Bosni i Hercegovini, osobito u Mostaru i Bugojnu. Napadaj muslimanskih snaga u Mostaru primorao je postrojbe HVO-a na poduzimanje preventivnih mjera protiv pripadnika takozvane armije BiH i za njih nisu bili formirani nikakvi logori, već su bili smješteni u prostorije bivše vojne gimnazije, provjereni, a dio ih je već pušten kućama. HVO je spreman na sprovedbu Makarskog sporazuma i puštanje svih ratnih zarobljenika po principu svi za sve, ističe se uz ostalo u pismu gospodina Prlića. Četvrti dan muslimansko-hrvatskih sukoba nakon agresije muslimanskih snaga u Mostaru nešto je mirniji. Pješačke su se borbe vodile tek u pojedinim dijelovima grada. Muslimanski snajperisti još uvijek traže žrtve. Borci HVO-a pokušavaju očistiti zgrade od snajperista. Prava ulična borba izbliza izgleda ovako. Sve za Hrvatsku dajemo mi borci i borit ćemo se do zadnjeg momenta. U ratnoj bolnici HVO-a imaju pune ruke posla. Iz sata u sat pristižu novi ranjenici, mahom kao žrtve prljava rada muslimanskih snajperista. Dvojica ranjenika civila muslimanske narodnosti zadovoljni su brigom koja im se ovdje poklanja. U pojedinim mostarskim četvrtima još se dižu dimovi. Danas su zajednički sastanak održali Hrvatsko vijeće obrane Hrvatske zajednice Herceg Bosna i općinski HVO Mostara. Nakon što su hrvatski branitelji odbili dva pokušaja prodora obrambenih crta, razvile su se snažne topničke borbe. Muslimansko topništvo djelovalo je u smjeru Orlaca i Cimora te po sjevernom sektoru mostarskog bojišta. U naselju Potku muslimanske su snage potpuno razbijene. Minobacačima je napadnuto i samo gradsko središte, a borbe se još uvijek vode, priopćava glavni stožer HVO-a. A za iskazanu hrabrost ministar obrane Hrvatske Republike Herceg Bosne Bruno Stojić i zapovjednik glavnog stožera HVO-a general bojnik Slobodan Praljak pohvalili su više postrojba i zapovjednika. Ministar obrane pohvalio je i širokobriješku brigadu Mario Hrka Čikota i antiterorističku grupu Miljenko Bašić za izuzetnu hrabrost u borbama s muslimanskim agresorom na području Vrdi. Zbog stalna djelovanja muslimanskih snajperista hrvatski su branitelji prisiljeni pretresati svaku zgradu, svaki stan. Jednako je teško stanje i dalje u Konjičkoj općini, gdje muslimanske snage ne dopuštaju snagama UNPROFOR-a ulazak u tjednima okružena hrvatska sela. Predsjednik Hrvatske zajednice Herceg Bosna, magistar Mate Boban, informirao je članove vijeća o predstojećoj posjeti predsjednika Republike Hrvatske, doktora Franje Tuđmana, koji u Mostar i druga hercegovačka mjesta dolazi u misiju mira i dobre volje. Naselje potpuno je razoreno, a u ishodu borbi zapovjednik obrane grada Mostara kaže: Vođenje su snažne borbe, nastavljena je muslimanska ofanziva na Mostar. U tim borbama koji su počele jutros oko 6 sati, snage Mostar napali su postrojbe Hrvatskog vijeća obrane. U žestokom kontarnapadu postrojbe Hrvatskog vijeća obrane ovladali su mostarskim naseljem Potkum. U tim borbama uništena je kompletna diverzantska jedinica Mosta, takozvani Šargani, i zapljenjena je velika količina naoružanja. U tim borbama ima između 15 i 20 mrtvih pripadnika Mosta, a Hrvatsko vijeće obrane imalo je samo 7 lakše ranjenih boraca. Detonacije još odjekuju, što dalje? Detonacije još odjekuju, mi idemo dalje da oslobađamo pedalj po pedalj, metar po metar glavnog grada Hrvatske Republike Herceg Bosne i tim svojim namjerama ćemo uspjeti. Muslimansku ofanzivu smo skršili i... Zadovoljni su i vojnici koji su sudjelovali u prijepodnevnim borbama. A dobro, idemo dalje, tako drugo. Dalje do... Dokle je naš? Dok na tom dijelu bojišta još uvijek odjekuju detonacije, ljudi pokušavaju spasiti što je ostalo od razornih projektila. Svoj vojnički neuspjeh muslimanske su snage pokušale nadoknaditi pucajući iz minobacača po nedužnim civilima. Da su muslimanske postrojbe doživjele pravi krah u Hercegovini pokazuje i vijest iz Sarajeva da su nakon povratka iz Hercegovine počele blokirati postrojbe HVO-a u Sarajevu, a prvi korpus muslimanske vojske ultimativno traži od HVO-a da svoje postrojbe večeras do 22 sata povuče u vojarnu. Progon Hrvata iz Jablanice i Konjica nastavljen je jučer. Više od 700 konjičkih Hrvata protjerano je u selo Turiju iz kojeg stižu i svjedočanstva o novom pokolju muslimanske vojske nad hrvatskim civilima. Predstojnik odjela HVO-a za razmjenu ratnih zarobljenika Berko Pušić zatražio je od španjolskog bataljuna UN-a da utvrdi sve činjenice vezane za ovaj zločin. Sa stanjem na herceg-bosanskim bojištima danas je vodstvo mladeži HDZ-a iz Republika Hrvatske i Herceg Bosne upoznao predsjednik Hrvatske Republike i Herceg Bosne magistar Mate Boban. Najizražajnije su borbe u jatku 4. leva.
Ovo je avenija, dio Mostara u kojem ljudi normalno šetaju, tu je i tržnica. A ovo su prazne ulice koje vode prema bulevaru. I za Mostarce nekada elitno naselje s modernim višekatnicama, danas je nepoznanica. Iako u ratnim izvješćima često spominjam, bulevar je do danas bio daleko od objektiva. Naša se ekipa probila do carstva ruševina u kojoj muslimanske napadače i branitelje HVO-a ne dijeli ni stotinu metara. Ovo su momci 4. bojne Tihomir Mišić i antiteroristička skupina vojne policije HVO-a. Poznaju bulevar u dušu svako napadačko utvrđenje. Na drugu se stranu može pogledati samo iz bunkera, a plitka Radobolja premostiti brzim koracima preko improviziranog mosta. Rat se ovdje vodi i oružjem i grafitima. A posljedica takva rata su zgrade u Novom Rugu. Muslimanske snage djeluju s Bjelušina iza dobro utvrđenih zaklona i iz vojarne Konak, dakle s istih mjesta s kojih su lani Mostar razarali Perišiće u Jurišnici. Oni su Franjevačku crkvu doveli u ovakvo stanje. Što je njima izmaklo pred Nišanom, sada žele dokusuriti Pašaliće u poslušnici. Za tih godinu dana samo vojnici HVO-a nisu bili u dvojbi. Za njih Mostar može biti sravnjen sa zemljom, ali će ostati hrvatski.